Osvrnuši se na evanđelje prve korizmene nedjelje prije molitve anđelskog pozdravljenja na trgu Svetog Petra u Rimu, Papa Franjo objasnio je značenje triju napasti koje Isus doživio u pustinji. Postivši 40 dana, pripremao se započeti svoje poslanje na vještanja Kraljevstva Nebeskog. U prvoj napasti džavao se služi činjenicom da je Isus gladan, te mu savjetuje. Ako si sin Boži, reci da ovo kamenje postane kruhom, no Isus odgovara Božjom riječju. U drugoj napasti, objašnjava Papa, džavao je lukavi jer citira riječi Svetog pisma. Strategija je, ako ti imaš veliko povjerenje u Božju moć, onda ju osjeti, doživi, jer i pismo potvrđuje da će ga anđeli izbaviti iz nevolje. No, ni u ovoj situaciji Isus se ne da zbuniti, jer tko vjeruje, zna da se Boga ne iskušava, nego se povjerava njegovoj dobroti. Zato i na ovu napast Isus odgovara još jednim citatom iz Biblije. Pisano je, ne iskušavaj gospodina, Boga svojega treća je napast otkrila pravu džavlovu namjeru, budući da je dolazak Kraljevstva Nebeskog označio početak njegovog poraza. Džavo je želio Isusa maknuti s vlasti i odvratiti od izvršenja njegovog poslanja, nudeći mu perspektivu političkog mesijanizma. No Isus je odbacio idolopoklonstvo moći i ljudske slave, te je otjerao napasnika govoreći mu, odlazi Sotono. Ta pisano je, Gospodinu Bogu svomu se klanjaj i njemu jedinom služi. I u tom trenutku, Isusu koji je bio vjeran očevoj poruci, pristupili su anđeli i služili mu. To nas uči da Isus nije dialogizirao s džavlom, rekao je papa i nastavio. Odgovarao mu je Božjom riječi, a ne svojom. U napasti često počinjemo dialogizirati s džavlom i njegovim napastima neki kažu da to mogu učiniti jer će se poslije ispovjediti no nakon toga dolazi nešto drugo nikada ne smijemo dijalogizirati s đavlom u odnosu na đavla isus čini dvije stvari tjera ga kao i u ovom slučaju te mu odgovara božjom riječi Budite oprezni i nikada nemojte dijalogizirati s Žavlom i njegovom napašću. S raznih strana dolaze poruke koje pozivaju da se prepustimo napastima kako bismo iskusili uzbuđenje prijestupa. Isusovo iskustvo nas uči da je napast nastojanje koračanja alternativnim putovima umjesto Božim. Možete ići alternativnim putovima, istaknuo je sveti otac i misliti da nema problema, da će Bog oprostiti. Međutim, pogrešno je misliti kako to nije ništa. To je grijeh i to su alternativni putovi koji nam daju osjećaj samodostatnosti i užitka koji je cilj samom sebi. No sve je to obmana. Vrlo brzo postajemo svjesni da što se više udaljavamo od Boga, to se više osjećamo nezaštićeni i bespomoćni pred velikim životnim problemima. Neka nam blažena djevica Marija, Isusova majka, koja je zgazila glavu zmije, pomogne u ovo korizmeno vrijeme da budemo budni pred napastima, da se ne podvrgnemo ni jednom idolu ovoga svijeta, već da Isusa slijedimo u borbi protiv zla. Tako ćemo i mi postati pobjednici poput Isusa, zaključio je Papa Franjo.